Jedinstveni europski telefonski broj za hitne službe 112 uveden je 1991. i koristi se u svim zemljama Europske unije, a u Hrvatskoj se koristi od 2005. Vukovarski centar 112 prošle godine primio je 66.071 telefonski poziv. Velika većina, odnosno nekih 28.000 su bili namjenski. Namjenski pozivi, znači, iziskivali su angažman neke od službi. Ovaj dio nenamjenski poziva se odnosi, ljudi ili nazovu zabunom ili traže neku informaciju kada stiže vlak, koliko je točno sati, telefonski broj neki i tako. Došli smo obilježiti Međunarodni dan broja 112. Prvenstveno želimo ukazati, popularizirati taj broj, jer u situacijama kad imate potrebu za pomoć, vrlo često ljudi uslijed stresa se ne mogu ni sjetiti broja, a putem broja 112 možemo doći i do vatrogasaca i do policije, hitne službe i slično. Prošle godine Vukovarsko-srijemsku županiju je nekoliko puta zahvatilo olujno nevrijeme, afrička svinjska kuga i još nekoliko nepogoda, a svaka od njih je uključivala i službu 112. Najviše od tih 66.000 poziva imali smo 22.000 događaja. Najviše događaja se odnosi na medicinske službe. Zatim imamo sigurnosne, znači to je sve vezano uz policiju, socijalnu skrb, nasilje, obitelji i ostalo. Imamo 1700 složenih događaja koji su iziskivali više službi, angažman u isto vrijeme. I imamo 1372 vatrogasne intervencije, s tim da naglasio bi da je broj vatrogasne intervencije u odnosu na prethodnu godinu se uduplao zbog nevremena koji nas je zahvatilo tijekom srpnja prošle godine. I što je izuzetno bitno, i ne može se dogoditi da se nitko ne javi na taj poziv. Dakle, pomoć je uvijek žurna, pomoć je uvijek pravovremena i na taj način su spašeni i mnogi životi i jako puno materijalne imovine. Ljudi ovdje vrijedno rade 24 sata, evo iskoristili smo priliku da na njihov dan dođemo im na tome zahvaliti i malo se informirati o njihovom radu. Županijski centar 112 primio je tijekom prošle godine 9 zlonamjernih poziva. Što je u odnosu na prethodne godine i kada se sustav osnovao 2005. u to vrijeme je bilo 80% nenamjenskih i zlonamjernih poziva. Ovo je stvarno jako, jako mali postotak. Zbog zlouporabe žurnih službi pokrenuti su i sudski postupci. Od tih 9, 7 je jedna te ista osoba zvala. Ta osoba je dojavljivala složene događaje i mi smo u tom tijeku poziva angažirali više žurnih službi i izvidom policije na terenu je utvrđeno da je ona tako zlouporabila poziv prema 112, te je protiv određene osobe podignuta kaznena prijava i sada je ta prijava postala pravomoćna, odnosno presuda, i osoba je dobila kaznu izdržavanja u roku od 3 mjeseca. Poziv na 112 besplatan je u svim državama, a preko ovog telefonskog broja moguće je dobiti žurne službe poput policije, a operateri mogu odgovarati na raznim jezicima 24 sata dnevno.